Pozdrav! Dobrodošli na video lekciju iz nastavnog predmeta Priroda i društvo za 3. razred. Današnja video lekcija nosi naziv Značenje vode za život ljudi. Danas ćete naučiti koliko je voda važna u životu biljaka i životinja. I naravno, u životu čovjeka. Svi znamo da bez vode nema života. Voda je potrebna biljkama, životinjama i ljudima. Vode na zemlji ima mnogo i kada biste poput astronauta mogli letjeti svemirom, vidjeli biste da je zemlja plave boje. Plave boje ima i na zemljovidima, jer plavom bojom označavamo vode. A kako smo imenovali vode u prirodi, to ćemo sada ponoviti. Vode koje ne teku nazivaju se stajačice. U stajačice ubrajamo lokve, bare, močvare i jezera. More je velika slana voda stajačica. Vode koje teku zovu se tekućice. U vode tekućice ubrajamo potoke i rijeke. Čovjek ne može živjeti bez vode, pa su se ljudi zbog svojih životnih potreba često naseljavali blizu vode. A kako čovjek koristi vodu? Vodu koristi u kućanstvu za piće, kuhanje, osobnu higijenu i čišćenje, za rekreaciju i plovidbu, za poljodjelstvo, za proizvodnju energije. No doći do vode nije uvijek lako. U naše domove voda dolazi vodovodom, no postoje krajevi u kojima nema vodovoda, pa ljudi kopaju bunare ili crpkama izvlače vodu iz tla. U cisterne skupljaju kišnicu. Za hranu i piće moramo koristiti pitku vodu. Koliko je pitke vode na zemlji? Pogledajmo ilustraciju. Zamislimo da ova boca od 1 litre predstavlja svu količinu vode na zemlji. Voda koja stane u njen čep je količina slatke vode na zemlji, a 1 kap je količina pitke vode na zemlji. Jedan od načina čuvanja vode je i njena štednja i zato zatvorite slavinu dok četkate zube ili sapunate ruke. Razumno korištenje zdrave i pitke vode nužno je i obavezno, jer može nastati nestašica. Ljudi često troše više vode nego im je stvarno potrebno. Često je svojim neznanjem i nemarnošću onečišćuju. Bacanjem smeća i drugih otpadaka u rijeke, jezera ili more, voda se onečišćuje. Voda se može onečistiti ako se smeće i otpadci ostavljaju u blizini izvora čiste vode. Važno je shvatiti da se onečišćenjem tla onečišćuje i voda i obratno. Čovjek se prema vodi mora odnositi brižno, mora je čuvati i razumno trošiti. A sada ponovimo najbitnije. Vode na zemlji ima jako puno, više nego kopna. Količine vode prikladne za korištenje ima znatno manje, stoga ju treba koristiti prema potrebama. Čovjek ne može bez vode, potrebna mu je za svakodnevan život. Suvremeni način dovođenja vode u kućanstvo je vodovodom, no ljudi često moraju koristiti crpke, cisterne ili kopati bunareve. Čovjek slatku vodu koristi za piće, osobnu higijenu i navodnjavanje. Slanu vodu obično koristi za plovidbu, rekreaciju ili dobivanje kuhinjske soli. Pametan odnos čovjeka prema vodi, ali i prema cijelom okolišu je nužan. Nadam se da ste aktivno pratili video lekciju. Ukoliko vam je pomogla u svladavanju nastavnog gradiva, lajkajte ju i podijelite s prijateljima.